U Sarajevskom naselju Vratnik jutros je viđen medvjed kako trči niz ulicu. Mještani ovog naselja su jako uznemireni. Lovačko društvo Stari grad poduzelo je sve radnje kako bi medvjed bio uhvaćen. Nije bilo prijavljenih šteta na domaćinstvima, pa se pretpostavlja da je medvjed zalutao tražeći hranu. Jutros u jutarnjim satima se pojavio medvjed na Vratniku. Mi smo brzo intervenisali, došla je jedinica, naš internetni tim lovačkog društva Sarajevo i pomjerili smo na nekih 2 km ovamo prema Darijivi. Trenutno se nalazimo i na same rijeke Mošćance prema Barijama i pokušavamo ga samo dislocirati u njegovo prirodno stanište. Veći dio lovaca napustio je lokaciju Darive gdje je posljednji put viđen medvjed koji se jutros pojavio u sarajevskom naselju Vratnik. Jedan tim lovaca ostaje da stražari, ali poručuju da nema razloga za brigu jer su medvjeda bukom odveli iz gusto naseljenog dijela ka šumovitom predjelu. Kiša u Unsko-sanskom kantonu barem je privremeno prestala da pada, što pogoduje trenutnoj stagnaciji ili opadanju svih vodostaja. Jutros je u središtu Bihaća vodostaj Une iznosio 146, dok je u Bosanskoj Krupi izmjereno 337 cm i oba su u fazi opadanja. Situacija u Bihaću je i dalje prilično ozbiljna. Voda je prodrla u kuće u naselju Pokoj. U poplavljenim općinama na zapadu Republike Srpske vrši se ispumpavanje vode iz stambenih objekata, podrumskih prostorija i dvorišta. Danas su poplavljena područja u Unsko-sanskom kantonu obišli član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović i premijer federacije Nermin Nikšić. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine izdvojilo je danas 1 000 000 maraka za poplavljena područja u Bosni i Hercegovini, a podsjećamo da je vlada federacije jučer izdvojila 500 000 maraka pomoći za Unsko-sanski kanton koji je najpogođeniji u federaciji. Zbog obilnih kiša posljednjih dana u nekim dijelovima Hrvatske traju žestoke borbe s poplavama. Kroz Karlovac je noćas prošao veliki vodeni val, a vodostaj Korane je dosegao rekordnu razinu od 852 cm. Zaustavljen je rast Une u Hrvatskoj Kostajnici nakon što je jučer poplavljen centar grada. Hrvatski meteorološki zavod za danas je najavio prestanak padavina. Stanovništvo poplavljenih dijelova pokušava barem nešto spasiti. Do noći je valjda došla tu voda, evo i non stop je sad. Mislimo, bude se povukla, ma kak je ništa, od toga ništa se nije povukla, sve više i više raste. Jedino se plašim da ne bi unutra v kuću došla. Ajmo reći, svako malo kad je jača kiša mi plivamo. Nisu toliko problem polje i to sve ostalo, ali jučer su voda ušla u sve gospodarske objekte. Ovu kuću tu iza mene smo jedva uspjeli obraniti da nije ušlo u nju, tako da bilo je dramatično i nije baš ugodno kad vam voda je pred kućnim pragom. Obilne padavine izazvali su poplave i u pojedinim dijelovima Srbije. Pripadnici MUP-a intervenirali su na više mjesta, a 3 osobe su evakuirane. U nevremenu u Novom Sadu povrijeđene su 2 osobe, a Kočeljevi je poplavljeno 10 kuća. Iz MUP-a su saopćili da trenutno nema žrtava. U poplavljenim dijelovima Srbije još traje sanacija posljedica nevremena. Poplavama i kišom posljednjih dana bori se i Italija. Najmanje 8 osoba je poginulo, a hiljade je evakuirano iz svojih domova nakon što su razorne poplave pogodile italijanski sjeverni region Emilija-Romanja. Lokalne vlasti su saopćile da su poplave pogodile 37 gradova i naselja, kao i da je registrirano oko 120 klizišta. U blizini Bolonje srušio se most, a mnoge željezničke usluge su obustavljene. Iz Agencije za civilnu zaštitu ranije su upozorili da nije gotovo s padavinama, kao i da je riječ o veoma komplikovanoj situaciji. Uslijed nevremena 50 000 ljudi ostalo je bez struje. Otkazana je i trka Formule 1 koja je trebala da se održi u Imoli ovog vikenda u blizini najteže pogođenih područja. Halal industrija je danas jedna od najbrže rastućih industrija, a za njene proizvode opredjeljuje se sve veći broj nemuslimana, poručio je Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović, koji je danas zvanično otvorio 3. međunarodni sajam halal industrije u Sarajevu. Agencija za certificiranje halal kvalitete visoko je pozicionirana širom regije, ali i u svijetu. Posjeduje međunarodnu halal akreditaciju i prošla je proces registracije u brojnim islamskim zemljama, što otvara širok prostor djelovanja i saradnje s brojnim faktorima u svijetu koji sve više suočavaju sa nedostatkom zdrave i kvalitetne hrane, ali i s drugim problemima prouzrokovanim odstupanjem savremenog čovjeka od načina halala.